Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti u aktualnim turskim serijama i glumcima. Dragi pratioci, čije je ovo misteriozno cvijeće za Halila Ibrahima Džejhana? Halil Ibrahim Džejhan, kojeg poznajemo i volimo iz serije Manet, nastavlja snimanje za treću sezonu ove sedmice, sa puno uzbuđenja i mnogo lijepih fotografija. Jedna od njih je misteriozni cvijet, koji je došao u Halilov karavan. Najpopularniji turski magazin je objavio da su Halili sila presretni. Rečeno je da je Halilov cvijet koji je stigao na snimanje od sile. Razlog za to je što je Halil, kada je dobio cvijet, sakrio. Od koga je cvijet došao? Ovo je izazvalo znak pitanja za neke fanove. Za mnoge je još uvijek ova tema misterija. Veliki pozdrav!